Beloved, draga braćo i sestre, a few weeks ago, prije nekoliko tjedana, when the volcano in Iceland erupted, kada je eruptirao vulkan na Islandu and a cloud covered the whole of Europe, i kada je oblak prekrio čitavu Europu, so that Europe was brought to a standstill in terms of, tako da je čitava Europa morala stati sa svim zračnim prijevozima. I sva inteligencija Europe nije mogla učiniti ništa kako bi se sve ponovo pokrenulo. Ja sam u svom duhu znao da to nije samo neka prirodna nepogoda. To je proročki znak. I ja sam rekao, Bože, što se događa? I am not sure, he didn't speak to me. On mi je govorio, but what I get in my heart, ali u mom srcu ja sam plakao. Svaki puta kada sam išao pregledati svoje e-mailove, dobivao sam e-mailove iz Europe, iz Njemačke, Francuske, Ujedinjenog Kraljevstva, Poljske, i svi su pisali isto. Sjećamo se proročanstva. Sjećamo se proročanstva. Oblak je prekrio kontinent. I u mom duhu sam osjećao kako se proročanstvo ispunjava. Ne mislim da su vrata već zatvorena, ali mislim da je ostalo jako malo vremena. I moja molitva se promijenila. Morao sam se moliti za sebe. Došao sam do trenutka kada sam pomislio da ne mogu više ništa učiniti za Europu. Nisam znao ni trebam li više moliti za Europu. I molit ću se Bogu, rekao sam mu, uzmi moje srce. Oživi moje srce za Europu. Obnovi moju nadu za Europu. And my heart began to believe again. I moje srce ponovo počelo vjerovati. But I must confess, I cannot, ali moram priznati da nisam više mogao vjerovati u spasenje i probuđenje čitavog kontinenta. God is faithful, he knows. No, Bog je vjeran. On zna kako čini neke stvari. But my prayer today is, i moja molitva danas je, spasi vjerne, osnaži vjerne, osposobi vjerne, otkri se vjernima i daj im snagu kako bi mogli ispuniti tvoju volju. Tijekom prošle godine, čak i tijekom Afrikama, i svaki put kada bismo raspravljali o Europi, sjećam se da sam rekao pastoru Marku i Nikodemosu i Davidu Maži, sjećam se da sam rekao kako osjećam da trošimo uzalud sredstva koja bi trebala ići u neke druge zemlje. Osjećam da trebamo ulagati u Hrvatsku. A ja nikada nisam bio u Hrvatskoj. Hrvatska me zove već nekoliko godina. Neke Hrvate susreo sam u Izraelu, svake godine, druge ljude. I svi oni govore, molim te dođi, pomozi nam. Prošle godine Nikodemus i David Marša su otišli tamo. I izvješća koje sam čuo, moje srce ponovo počelo vjerovati da ima nade za Europu. Ako postoji način da Bog ponovo dođe i dijeli u Europi, onda će to biti preko Hrvatske. I dok je taj oblak tame visio nad Europom, ja sam dobio 4 e-maila od različitih ljudi koji su mi napisali kako im Bog govori da je Hrvatska
jedina preostala vrata koja su ostala otvorena. Ali za ta vrata se moramo boriti. Ako se ne budemo borili, samo je pitanje vremena kada će ući islam i preuzeti Hrvatsku. Ali ako se budemo borili, vrata će se širom otvoriti i Europa će iskusiti Božji posjet prije nego naš Gospod dođe. I to se dogodilo upravo vrijeme kada smo slali dva misionara u Hrvatsku. Oni su krenuli iz Kampale u Nairobi. I onda su saznali da moraju ići preko Ujedinjenog Kraljevstva, a oni su rekli kako su vrata zatvorena i da se ne može dobiti tranzitna viza. Misionari su se prijavili za tranzitnu vizu i pokazali su nadležnima kako ne žele ostati u zemlji, nego samo žele proći. Ali Velika Britanija je rekla ne, ne dajemo tranzitne vize. I svi su se onda zapitali, pa što nam je sada činiti? Možda bi ih trebali pozvati natrag kući. Sjećam se da je pastor rekao, možda bi ih trebali vratiti kući. A sve u meni je govorilo ne. Ne. Trebamo vjerovati da Bog ima načina. I ljudi u Hrvatskoj su pregovarali sa islamskim narodom u Turskoj i pitali su mogu li misionari doći u Hrvatsku preko Turske. I to je bilo moguće. I ja sam zatim rekao, u redu idemo kupiti nove karte da dođu preko Istanbula. And again, the office asked me, do we bring them back until the tickets are ready? I ponovo ured me je tražio da vratimo misionare kući dok karte ne budu spremne. Ja sam rekao, ne, neka ostanu u Nairobiju. Što ja to govorim? Tajne se otkrivaju i ne samo dobra učenja. To se događa.